Svi smo u iščekivanju proljeća, a obitelj Jelušić za to ima i razlog više. Vrijeme do useljenja se primiče, a toplo i stabilno vrijeme znači i bržu izvedbu radova na gradilištu. U ovoj fazi praćenja gradnje niskoenergetske kuće posebnu pažnju posvetili smo važnosti toplinske izolacije ovojnice kuće i sprječavanju gubitaka topline. Kod projektiranja pasivne i niskoenergetske kuće potrebno je poštivati osnovno načelo da toplinsko-izolacijski sloj bude projektiran tako da bez prekida ovije cijelu kuću. Koliko su tome uspjeli, Jelušići će testirati termografskim snimanjem i ispitivanjem zrakopropusnosti. Što je uopće zrakopropusnost građevine i kako ispitivanje može biti od koristi investitoru, upitali smo Ivicu Kuševića s instituta IGH. Ono što nas u biti zanima, zrakopropusnost kao takva je mjera nekontroliranog propuštanja zraka. Znači sve ono propuštanje koje prolazi kroz konstrukcijske elemente ovojnice zgrade koji namjerno ne otvaramo. Znači ako otvorimo prozor, mi namjerno povećavamo broj izmjena zraka, međutim ako su svi otvori zatvoreni, znači vrata, prozori, što god, znači svo ono prolaz zraka kroz ovojnicu je nekontrolirani prolaz zraka. Zrakopropusnost zgrade se ispituje, što je naročito aktualno zadnjih godina, zbog toga što povećanjem izmjena zraka dolazi do gubitka energije. Dakle, ako topli zrak u sezoni grijanja izlazi van, to je čisti gubitak energije. Znači, ono što želimo je spriječiti izlazak toplog zraka van. Isto tako, ako za ljetnih vrućina, ako nam topli zrak ulazi u objekt, tada opet moramo, ako želimo taj zrak ohladiti, opet moramo ga kondicionirati, znači trošiti energiju da taj zrak ohladimo. Znači ono što je bitno je da se takvi gubici smanje na najmanju moguću mjeru, znači ono što dopušta nekakav razvoj tehnike i tehnologije u današnje doba. Svako nekontrolirano propuštanje zraka kroz ovojnicu zgrade znači ujedno i neželjeni gubitak energije. No može li se pretjerati u namjeri da sačuvamo toplinu unutar kuće? Sadašnji razvoj, naročito ovih recimo prozora i vrata, koje znači to ulaze u ovaj moderni materijali tipa PVC-a, aluminija, ti sustavi, znači i fasada i prozora i vrata su dosta stabilni i ne dolazi do deformacije, znači do deformacije samih elemenata. I pritom je znači to brtljenje između otvarajućih krila na prozorima jako dobro i zadržava se dugo vremena. Ono što je tu problem da kroz tako dobro zabrtljene prozore zrak jako teško izlazi van. Znači ono što smo imali problema, ajmo to reći prije 20-30 godina, gdje se o tome nije vodilo računa jer su prozori bili toliko zrakopropusni da niste morali voditi računa o tome. Znači, jednostavno su ti produkti, znači istrošeni zrak je sam od sebe izlazio van, isto tako i vodena para. Ono što je danas problem da sa tako dobrim brtljenjima vi spriječavate tu komunikaciju i dosta tih loših produkata, znači metabolizma ostaje unutra, ali isto tako i vodene pare koja se stvara tijekom boravka u samim tim prostorijama. Karakteristika pasivnih kuća je da su one minimalno zrakopropusne. Termin termosboka na slikovit način dočarava njihovu mogućnost dugog zadržavanja topline. Pritom kvaliteta zraka uvelike ovisi o ventilacijskim sustavima što mnogima ulijeva nesigurnost. Naravno, nije to sad da će oni prestati raditi, da će se netko ugušiti unutra, naravno to će se osjetiti. I današnja tehnologija je takva da se takvi nekakvi kvarovi, da se to alarmiraju sustavi, da se stigne reagirati i otvoriti prozor. Dakle, neće, ako ventilacija prestane raditi, neće odmah nakon 2 sata porasti koncentracija ugljičnog dioksida toliko da će netko unutra doći u opasnost. Rezultati ispitivanja zrakopropusnosti investitoru će dati odgovor na pitanje koja je količina zraka potrebna kako bi se postigla ugodna mikroklima u prostoru uz optimalnu potrošnju energije. Ispitivanje zrakopropusnosti Jelušići će obaviti nakon što se postave svi prozori i vrata i završi se vanjska ovojnica kuće.
Dr. Kušević predlaže jednu od sljedećih metoda. Jedna je metoda da unutar prostorije napravite koncentraciju nekog neškodljivog plina i sad kako zrak prirodno izlazi iz kuće van, tako vi mjerite tu koncentraciju i iz toga izračunate koliko iz tog vremena opadanja koncentracije tog plina koliko je ta izmjena zraka u prirodnim uvjetima. Druga metoda je ta metoda razlike tlakova. Znači, u takvom ispitivanju se stvara razlika tlaka između okoline i unutrašnjosti kuće. Razlika tlaka se stvara tako da stavite ventilator na neki otvor od kuće, a pritom su svi ostali otvori zatvoreni. Ventilator onda upuhuje zrak, to jest stvara nadtlak u samom objektu, ili ispuhuje zrak iz objekta, stvara podtlak. Koliko zraka ste pustili ili koliko ste isisali iz zgrade van, i to je onda mjera zrakopropusnosti zgrade. Čak ni najskuplji i najkvalitetniji prozor neće vam uštedjeti energiju potrebnu za grijanje i hlađenje ukoliko takav prozor nije kvalitetno ugrađen i zabrtljen. Koje pogreške u izvedbi mogu biti razlog propuštanja zraka? Spoj prozora, znači okvira prozora i fasade. Ako je to loše riješeno, a fasada je već završena, nema drugih načina nego da razbijete taj prozor i da napravite tu dodatnu izolaciju, da spriječite taj prolazak zraka između okvira prozora i zida. Znači, tu ne govorimo o propusnosti zraka kroz prozor, znači kroz reške kad otvorite krilo prozora, nego o načinu kako je prozor ugrađen. Zatim imate razne prodore za instalacije, bužiri, znači cijevi koje vode nekakve električne kablove ili što drugo. Znači, svaki prodor na ovojnici zgrade je potencijalno mjesto curenja zraka. I ako se takve stvari ne riješe odmah u početku, kasnije je to jako teško sanirati. Pukotine ili mjesta propuštanja zraka mogu se jasno vidjeti i na termografu. Profesorica Ivana Banjat-Pečur s Građevinskog fakulteta pojasnila nam je metodu termografskog snimanja, posebno vrijedne metode u građevinarstvu. Zapravo je ta termografija popratna metoda uz ispitivanje zrakopropusnosti, da se tijekom ispitivanja zrakopropusnosti detektiraju mjesta gdje ovojnica, gdje taj omotač zgrade propušta. Termografsko testiranje treba se obaviti u sklopu provođenja ispitivanja zrakopropusnosti zgrade. Profesorica Banjat-Pečur preporuča termografiju obaviti i nakon izvjesnog vremena korištenja zgrade. Kod zgrada gdje nije dovoljno pažnje privedeno toplinskim mostovima, javljaju se problemi sa pojavom gljivica ili pojavom vlaženja zidova ili stropova ili podova zgrade, i tada je vrlo pogodna metoda termografija da se vidi gdje je mogući uzrok problema i koja su to mjesta koja bi trebalo posebno još dodatno izolirati. Koji se podaci prikupljaju prilikom provođenja termografskog snimanja i kako se oni analiziraju? Prikupljaju se podaci o okolnoj temperaturi zraka i vlazi zraka, znači ako se snima iznutra i u tome koja je temperatura unutra, ili ako se snima vani koja je temperatura okoline. Također se bilježi kakvo je bilo vrijeme, da li je bilo oblačno, sunčano, da li je bilo kiše ili ne, da li je dan ranije bila kiša, pa da li je moglo, na primjer, ostati neka zadržana vlaga na ovojnici od oborina ranijih. A tijekom samog ispitivanja, znači, snima se kamerom koja izgleda kao i bilo koja druga, recimo videokamera, ili mogu biti još i manji uređaji, i jednostavno se uzimaju te snimke kao što okidate fotoaparatom, tako i sa tom kamerom okidate i snimate fotografiju, samo što je ona u infracrvenom spektru, i nakon toga ju obrađujete i proučavate
koji pojave temperature na površini elemenata koje ste snimili je mogući uzročnik recimo ili zrakopropusnost ili pojava toplinskog mosta ili pojava nekog drugog izvora vlage. Podaci o tome gdje na kući imate nekontrolirano propuštanje zraka, neželjeno zadržavanje vlage ili povećane gubitke topline mogu vam uštedjeti mnogo novaca, vremena i truda koje biste kasnije možda utrošili na povećane troškove grijanja ili hlađenja ili saniranje štete. A kolika je cijena pravovremene informacije? Čini mi se da je cijena snimanja jednog dana oko 6 ili 7 tisuća kuna. Samo ispitivanje ovisi o tome koji je problem. Ovisno da li je potrebno provesti više sati, odnosno dana na ispitivanju ili je to jednostavno samo da se može utvrditi da li postoje toplinski mostovi ili ne. Najveći problem je ispitivati izvor, recimo curenja vode, izvor vlage, jer znate i sami da si voda nađe svoj put i tamo gdje ona izlazi van u konstrukciji nije uvijek i na tom mjestu izvor te vlage. Neki puta to može biti i više, čak i 10-ak metara može biti udaljeno samo procurivanje vode sa mjestom gdje ta voda izlazi van i gdje ju mi vidimo. Takva ispitivanja su puno zahtjevnija, potrebno je stručno znanje o tome zašto baš to je mjesto i uzrok procurivanja te vode. Tako da i sami troškovi ispitivanja su onda drugačiji. I uz ovu cijenu interes za termografskim snimanjem i testiranjem zrakopropusnosti zgrade raste. Nova generacija investitora, kako ih nazivaju građevinski stručnjaci, sklonija je spriječiti nego liječiti.